Poštovani gledatelji našeg školskog podcasta Luksajme, hvaljen Isus i Marija i srdačan pozdrav iz Katoličke klasične gimnazije s pravom javnosti u Virovitici. 5. prosinca obilježava se Međunarodni dan volontera. A povodom tog dana u našem školskom podcastu ugostili smo Nikolu Slavića, ravnatelja Gradskog društva Crvenog križa Virovitica, koji će nam reći nešto više o samom Gradskom društvu Virovitica i njegovom radu, kako s volonterima, tako i općenito. Dobar dan i dobrodošli u naš školski podcast. Dobar dan sada vama. Evo ja bih iskoristio priliku zahvaliti se što ste me pozvali jer prvi put sudjelujem u nečemu što se zove podcast. Gradsko društvo Crvenog križa Virovitica djeluje na području grada Virovitice i nekoliko okolnih općina. Koje su to općine i imate li dovoljno zaposlenih za sva ta područja? Pa, Gradsko društvo Crvenog križa Virovitica djeluje na području grada Virovitica i okolnih 5 općina. To su, ako krenemo od zapada, znači općina Pitomača, Špišić Vukovica, Lukač, Radina i Suhopolje. Mi trenutno imamo 22 zaposlenih osoba koje rade širok spektar naših djelatnosti koje su u našem djelokrugu i našem opisu posla. Tako da, što se tiče redovnih djelatnosti, mi imamo dovoljno zaposlenih, no međutim kako koji projekat prijavljujemo, tako novi ljudi dolaze i svima se mi pokrivamo da bi se projekti uspješno završili. Širok je spektar djelovanja Gradskog društva Crvenog križa Virovitica. Pa vas molim da se spomenete možda onih najvažnijih. Pa mi imamo nešto što se zove naše redovne djelatnosti. Mi smo udruga sa javnim ovlastima i isto tako, kao što sam spomenuo, provodimo mnoge projekte. Ja bih ovdje prije svega istaknuo znači, neke naše djelatnosti koje su u službi najpotrebitijih osoba sa područja našeg djelovanja. To su prije svega naša pučka kuhinja koja je osnovana odlukom Vlade Republike Hrvatske 1996. godine gdje se svakodnevno priprema oko 180 gotovih jela koji se našim korisnicima dovoze na kućni prag. Zatim bih spomenio našu socijalnu samoposlugu koja je osnovana u svibnju 2016. godine, koja eto 7. godinu već kontinuirano radi i djeluje. Nešto malo ćemo kasnije reći na koji način ona ima svoju održivost. Isto tako naše djelatnosti kao što su dobrovoljno darivanje krvi, tečajevi prve pomoći, služba traženja i znači po potrebi kako koji projekt imamo. Idemo sada malo o volonterima. Koliko je volontera u Gradskom društvu Crvenog križa Virovitica? Pa s obzirom da se mi pripremamo na 5. prosinca na dan volontera, pa upravo radimo neke evidencije kako bi najzaslužniji volonteri u ovoj godini dobili svoje zahvalnice. Najsvježiji podatak koji imam je da je u ovoj godini znači za naše sve potrebe prošlo 68 volonterki i volontera i oni su odradili preko 1000 volonterskih sati. Što volonteri vašeg društva rade? To je složeno pitanje, to je pitanje nije složeno, odgovor je malo složeniji. Paralelno s ovim što sam vam sad rekao, 68 volontera je prošlo u cijeloj ovoj godini koja je recimo na izmaku, no međutim kad smo mi imali potres na Banovini, onda je u samo 20 dana kroz naše skladišne prostore gdje smo mi bili centralno skladište za prikupljanje higijenske, humanitarne pomoći, znači dugotrajnih namirnica higijenskih potrepština, u tih 20 dana je prošlo 88 volontera koji su odradili preko 1000 sati. Znači u tom malom periodu kad se je desila elementarna nepogoda koja se je desila, je prošao toliki veliki broj volontera, tako da mi imamo jednu bazu za takve, ne daj Bože, slučajeve, a ovi volonteri u ovoj godini su najviše odradili u našoj socijalnoj samoposluzi ili kroz akcije u trgovačkim centrima, ili kroz, kada već te namirnice dođu u poslugu prilikom sortiranja tih namirnica,
brojenja, slaganja paketa krajnjim korisnicima i tako dalje. No, međutim, jedan dio volontera je odradio volonterske sate u jednoj velikoj vježbi u sklopu jednog projekta koji smo mi imali. Na koje načine dolazite do volontera? Pa, kao što sam napomenuo, mi imamo određenu bazu volontera. Ono nešto što ću ja zaista nastojati malo više poraditi na tome je ući u, recimo kao što ste vi, srednje škole i ostale srednje škole na području našeg djelovanja, gdje će se educirati mlade ljude kako postati volonter i šta to znači i njima i široj zajednici. Kakve su reakcije ljudi na vaše volontere kada ih susretnu u trgovačkim centrima ili nekim drugim dužnostima i mjestima? Pa reakcije su zasigurno pozitivne. Nisam upoznat sa nikakvim negativnim reakcijama, a to mi potkrepljuje činjenica da su naše, recimo, akcije u našim trgovačkim centrima uvijek dobro prihvaćene od strane ljudi, to je kupaca, tako da naši volonteri to odrađuju na najbolji mogući način. Približavamo se i do Čašću, kada na poseban način skrbimo o potrebitima. Hoćemo li ovih dana susresti vaše volontere u trgovačkim centrima? Hoćete, tamo početkom mjeseca prosinca. S tim da mi najveće podjele naših paketa i socijalne samoposluge imamo upravo pred naša dva najveća blagdana, a to su Božić i Uskrs. I to je kontinuirano već unazad mnogo, mnogo godina tako. Isto tako će se količina te vrste humanitarne pomoći skupljati kroz sve škole sa područja našeg djelovanja. I to je jednostavno model kako taj sustav i pomoć najpotrebitijima, pogotovo pred tako velike blagdane, je zapravo jedino tako održiv. Na koji način građani mogu doprinijeti kroz vaše društvo onima kojima je pomoć potrebna? Pa građani najviše doprinose kroz određene vrste donacija. U tome je najveća njihov doprinos i zato im ja moram svima koji sudjeluju u tome, a veliki ih je broj, zaista zahvaliti. Međutim, građani doprinose u našem djelovanju i kroz volonterstvo, što smo malo prije spomenuli. Znači, uključuju se u mnoge naše volonterske akcije. Spomenuo sam malo prije taj veliki projekt što smo imali u suradnju sa gradom Virovitica. Radilo se o jačanju kapaciteta organizacija civilnog društva, gdje smo mi i educirali 40 volontera, gdje je taj projekt završio jednom velikom pokaznom vježbom. Tako da to su neki najčešći modeli kako građani zapravo pomažu prvenstveno nama, a i našim krajnjim korisnicima, što je zapravo najbitnije. Jedan od vaših redovitih djelatnosti je darivanje krvi. Koliko se ljudi uključuje u akciju darivanja krvi i tko se uopće smije darivati krv? Da, dobrovoljno darivanje krvi je jedna od naših djelatnosti. Mi akcije darivanja krvi imamo 24 puta u našem sjedištu u Virovitici godišnje, 3 puta u općini Pitomača i 1 put u općini Suhopolja. U Virovitici je to uvijek jedan utorak i jedna subota u mjesecu. U Pitomači i u Suhopolju i Pitomači to krajem godine i još je jedna akcija u proljetnom terminu isto tako u Pitomači. Isto tako, vodi se evidencija stalnih darivatelja krvi, radi se na promociji novih darivatelja krvi. Ja moram iznesti jedan lijep podatak koji je takav da treba ga spomenuti na način da smo vodeća županija u Hrvatskoj, znači sa Karlovačkom županijom, gdje imamo najveći broj darivateljica krvi koje su prvi put dale krv, što je zaista jedan lijep pokazatelj. Jer žene mogu krv dati svaka 4 mjeseca, znači 3 puta godišnje, a muškarci svaka 3 mjeseca, znači 4 puta godišnje. Što je potrebno prije, a što nakon darivanja krvi kako bi se prošlo u redu? Pa svaki darivatelj krvi, pogotovo vi koji dolazite iz srednjih škola, znači vi možete krv davati kad napunite 18 godina, svako prvo darivanje krvi je bitno da se osoba dobro osjeća, da nema bilo kakve zdravstvene probleme, da je odmorna, da je najedena. Isto to vrijedi i za stalne naše darivati krvi, no međutim oni to znaju, taj proces. Prolazi se isto tako jedan mini pregled kod liječnice koja dođe na darivanje krvi.
Znači, mjeri se željezo, mjeri se tlak, ispunjava se jedan upitnik. Osobe ne bi trebala koristiti neke, ne bih rekao zabranjene, neke tablete ili neke lijekove koji se kose sa darivanjem krvi. Tako da to je sve jedan mali proces koji osoba treba proći. I ono što ta osoba, znači, ja sam isto darivatelj krvi, pa to znam, poslije darivanja krvi se čovjek dobro osjeća. Jer svaka doza krvi može spasiti ljudska života. I to je nešto što je zapravo vrlo bitno, jer krv je jedini lijek koji se ne može proizvesti, nego ga svako može dati od svoga tijela. Mladi su snaga svih područja rada. Vaše društvo također radi i s mladima, pa recite nam na koji način mlade uključujete uz volontiranje u rad vašeg društva? Pa kao što sam rekao, mi već nekoliko godina provodimo akcije prikupljanja namirnica po školama. Neke škole to učestalo rade na mjesečnoj bazi, neke na tromjesečnoj, a sve rade pred velike blagdane. U svim tim školama su uključeni i volonterske skupine po tim školama. Ja mogu kao pozitivan primjer navesti osnovnu školu Ivane Brlić Mažuranić iz Virovitice, gdje volonterska grupa uglavnom prolazi cijeli proces prikupljanja namirnica u školi, pa ta djeca dolaze kod nas, pa isto tako s našim zaposlenicima i volonterima sortiraju te namirnice, broje, slažu pakete, znači oni sudjeluju u cijelom jednom procesu kako to funkcionira. Bez tih volontera, znači to mi sami ne bi mogli zaista napraviti. U pučkim kuhinjama vrši se priprema i podjela toplih obroka koji su namijenjeni najpotrebitijima. Koliko ljudi dolazi u pučku kuhinju? U pučkoj kuhinji, kao što sam rekao, se oko 180 obroka kuhanih priprema svaki dan. Kažem oko, zato što se taj podatak, znači, i na dnevnoj bazi mijenja. Pošto mi radimo po rješenjima Hrvatskog zavoda za socijalni rad, takvih rješenja ima otprilike 100-tinjak. 60 naših članova si sami plaćaju obrok, a 20 osoba plaća za njih grad Virovitica kao sjedište naše županije. To što ste me pitali koliko ljudi dolazi tamo, znači jako mali broj je ljudi koji tamo dolaze, između 10 i 15 možda, a ostalima svima se vozi na kućni prag, gdje naši vozači, naša dva vozača i jedna vozačica, dnevno preko 400 km prođu sa tri vozila, da bi svaka osoba u normalno vrijeme ručka, tipa od 10 do 12, dobila svoj topli obrok. Koji su najzahtjevniji dijelovi vašeg posla i s kojim se problemima susrećete? Pa kad pričamo o ovim nekim našim redovnim djelatnostima, to je već godinama uhodano. Tu nema nekih određenih problema, znači tu samo ima nekih izazova kako to poboljšati i mi stalno radimo na tome da sve te segmente na neki način poboljšamo. Ono gdje mi možda nekad nailazimo na probleme je kada provodimo određene projekte i onda to znaju biti projekti visoke vrijednosti, veliki financijski projekti, gdje mi moramo iznaći mogućnosti premošćavanja tih, kako mi to zovemo, zahtjeva za nadoknadu sredstava. To su po meni jedini veći izazovi. Isto tako moram spomenuti da pošto se mi jednim malim dijelom financiramo od jedinica lokalne samouprave sa područja našeg djelovanja, to je grad Virovitica i 5 općina, znači i njihovi proračuni su neke godine veći, neke godine manji, tako da to malo variraju ti iznosi koji nisu nam stalni, pa to možda zna biti nekad izazov. Ostalo se trudimo da nam nije ni problem ni izazov. I za kraj, imate li neku motivacijsku poruku za mlade da se uključe u volontiranje? Pa nemam ja šta drugo njima reći nego trebaju to probati. Znači, trebaju to probati kao što probaju mladi bilo koji oblik sporta, pa nekom se nešto svidi više, nekome manje. Ja ih pozivam sve neka se uključe u rad Gradskog društva Crvenog križa. Znači, naše sjedište je u Virovitici, u Masovekoj 6. Mogu proći sva naša poslovanja gdje mi trebamo volontere. I to je jedini poziv. Ostalo je sve na mladima. Gospodine Nikola, hvala vam na gostovanju u našem ovom mjesečnom podcastu i nadam se da smo kroz naš današnji razgovor zainteresirali nekoga da se priključi volonterima našeg društva. Hvala vam još jednom na pozivu. Evo, zaista mi je čast što sam
u ovoj vašoj lijepoj ustanovi prvi put sudjelovao u jednom podcastu. Hvala vam još jednom. Hvala i vama poštovani gledatelji što ste i ovoga mjeseca bili uz naš školski podcast. U ovom izdanju govorili smo o djelovanju Gradskog društva Crvenog križa Virovitica. A sve to povodom Međunarodnog dana volontera koji se obilježava 5. prosinca. Do sljedećeg mjeseca pozdravlja vas ekipa medijske grupe naše škole.